Minec također kao pomoć tamo na desnom krilu za Zlatka Horvata, a tu je ponovno u reprezentaciji nakon izvjesnog vremena i Luka Cindrić. Dva brata Lazarova na vanjskoj poziciji uz Pribaka kod Makedonije, Peševski tamo na crti, Georgijevski desno i na ovoj lijevoj strani Manaskov na vratima, dakle Borko Ristovski, onaj najjači sastav koji u ovom trenutku objektivno ima na raspolaganju Ivica Obrvan. Marino Marić u ovoj našoj obrani 5-1 isturen naprijeda, sada je suđen tamo prekršaj na crti Peševskog i odmah pokušava vući to Duvnjak. Stepančić, odlično proigravanje na crtu, ali je Marić gazio to i nema prvog pogotka još u Umagu. Mijenjat ćemo što se tiče obrane i napada kasnije negdje u onoj drugoj fazi. Za sada ovdje, kao što vidite, Jakov Gojun u središnjem dijelu uz Luku Stepančića kod naših. Tamo na onoj poziciji dvojke Domagoj Duvnjak. Pribak, Filip Lazarov pa Kiril Lazarov i odigrano opet do krila. Napravljen je višak, ali izvrsna reakcija odmah na startu utakmice Ivana Stojanovića, koji je također naknadno priključen nakon što je Mirko Alilović osjetio određeni umor i probleme sa tlakom. U međuvremenu brzi odgovor na drugoj strani Domagoja Duvnjaka na njemu svojstven način i Duvnjak zabija prvi pogodak u ovoj utakmici ovdje. Kasnije tamo Manaskov, otvorio se prostor u sredini i Duvnjak je to lijepo vidio i iskoristio. Kratki dogovor tu Pribaka i Filipa Lazarova, pa onda priprema za skok eventualno Kirila Lazarova. Pribak i ovoga puta Manaskov se nije odlučio na realizaciju. Prekršaj Stepančića tamo i to će biti žuti karton još i ne, Gojun. Za Gojuna, dakle, zbog ovog povlačenja Peševskog na crti. Peševski inače igrač Metalurga, ima 24 godine, 195 cm, 110 kg. To je igrač kojega je Lino Červar, dakle, za ove dane u kojima je bio u problemima Metalurg uspio nekako osposobiti da igra važnu ulogu za tu momčad u Ligi prvaka. U međuvremenu zabili smo drugi pogodak, lijepi skok, odlično u tri poteza, vidite i sami, Stevanović, Duvnjak i Marino Marić sam protiv Ristovskog nije imao nikakvih problema s realizacijom. Peševski, Lazarov, Filip Lazarov, Kiril Lazarov i odigrano na crtu, napravljen je višak, Georgijevski pokušava, ali još jednom izvrsna reakcija Stevanovića, pa Duvnjak, Marić i to će biti prekršaj Peševskog, možda čak i žuti karton za kružnog igrača makedonske reprezentacije. Spriječena je ova kontra naših. Kukovski ulazi kod Makedonaca u obrambenom dijelu, predah je naravno za kapetana Kirila Lazarova. Rekao mi je Obrvan da ga neće maksimalno trošiti na ovom turniru ovdje, nema niti pretjeranog razloga jer naravno da bi želio pobijediti Hrvatsku ili Crnu Goru sutra u toj utakmici, ali svjestan je isto tako da Lazarov uskoro s Barcelonom ima dvije teške, važne, zahtjevne utakmice protiv Vardara i malo će ga pričuvati. Karačić u sredini kod naših, u napadačkom dijelu, dakle Duvnjak lijevo, Stepančić desno, na crti Marino Marić i krila su Horvat, odnosno Štrlek. Karačić Gojun, to je promjena obrana napad kod naših. Štrlek, Manaskov u obrani 5-1 kod Makedonaca, isturene naprijed. Stepančić, Duvnjak već je povučen za majicu, Karačić i zaustavljen Karačić. Makedonci ga naravno jako dobro poznaju, posebno ovaj dio iz Metalurga i Vardara. I vidjet ćemo kako će reagirati Igor na to. Stepančić u sendviču tamo između dvojice igrača. Marino Marić, probao je Stepančić, pročitao je njegovu namjeru Borko Ristovski. Jedan od najiskusnijih u makedonskoj reprezentaciji, 33-godišnjak. Ovo je suđen prekršaj u napadu, odlično su se postavili naši i opet vuče brzo to sada Duvnjak, Karačić, imao je slobodnoga tamo Štrleka, ali je odlučio otići do kraja i realizirati to i zabio je svoj 69. pogodak za hrvatsku reprezentaciju. 3-0.
Držimo lijep ritam, ne dopuštamo dakle Makedoncima da nam zabiju. Dvije obrane Stevanovića, nešto malo tehničkih pogrešaka makedonske reprezentacije i evo dakle jednog lijepog otvaranja naših. Pribak, prolazak Georgijevskog kao drugoga na crtu, onda duboki izlazak Peševskog da bi se otvorio prostor upravo za Kirila Lazarova. Nitko od naših nije to pročitao i reagirao na vrijeme i Kiro Lazarov zabija prvi pogodak za Makedonce. Pričekat ćemo promjenu, ulazi Karačić, izašao je Gojun. Inače obratite pozornost na ovu novu sportsku opremu koju ima hrvatska reprezentacija. Službeno predstavljanje će biti doduše sutra, ali reprezentacija već igra u tome. To je španjolski proizvođač opreme Joma i od ove sezone, dakle za sada će reprezentacija biti u toj opremi. Duvnjak, to su koraci bili da brzo odmah reagiraju Makedonci, ali nije dobro bačena ta kontra, dobro se vraća Stepančić, sada Karačić pa Duvnjak i ima prostora za Zlatka Horvata koji će kroz noge Ristovskog gurnuti to i zabiti hrvatski četvrti pogodak. 4 pokušaja naših prema vratima, 4 realizacije, onu jednu petu dakle je uspio zaustaviti Ristovski. Peševski opet pokušava napraviti bloke za Pribaka koji lijepo prolazi. To će biti 2 minute isključenja i sedmerac. Na klupu za kažnjene mora ići Jakov Gojun. Jakov je jedan od iskusnih u našoj reprezentaciji, 123 nastupa, član inače berlinskog X-a od ove sezone, igra puno i logično da je kao takav potreban reprezentaciji i vratio ga je dakle nakon što ljetos nije igrao one utakmice protiv Nizozemske i Turske. Željko Babić opet u izabranu vrstu. Lazarov, i to se ne može zaustaviti. Lazarov dvostruki strijelac za Makedonce. Inače 112. njegov nastup za tu reprezentaciju. Uskoro će stići do 1000. pogotka. Pokazuje Karašić tamo Mariću da proba tu u sredini otvoriti prostor i lijepi prolazak Duvnjaka, ali stiže tamo ipak na vrijeme napraviti prekršaj Pribak. Duvnjak i uz malo sreće od vratnice i leđa Ristovskog za drugi pogodak Domagoja Duvnjaka. Domagoj igra sjajno u Kielu, on je apsolutno prvo ime tog njemačkog velikana ove sezone, 53 utakmice u Bundesligi, 26 u Ligi prvaka i bez njegovog dobrog dana Kiel velike utakmice jednostavno ne može dobiti. Kiro Lazarov, Filip Lazarov, Pribak i opet napravljen višak, nije Manaskov stigao to dobro završiti i ostaje ovih 5-2 hrvatske reprezentacije. Naskov prvi igrač koji je imao 2 pokušaja i 2 neuspjela naleta. Inače 23-godišnjak iz Vardara, nekada u Metalurgu, pa je onda u siječnju 2015. nakon što se raspao Metalurg otišao kratko u Veclar, vratio se u ljeto ponovno u Vardar. Stepančić, Duvnjak, Karačić i tu će biti dakle vjerovatno zadnje upozorenje za Kukoskog. Mi smo probali kratko odigrati ovdje sa markerom, pa se ipak vratio sada Stevanović na svoju poziciju, a Horvat je završio na klupi. Ivica Obravan, 49-godišnjak, nekadašnji suigrač Željka Babića još od onih metkovskih dana, kasnije kratko i u Zagrebu, danas trener i francuskog Šamberija. Kompletna Hrvatska. Vratio se Horvat, Stepančić, Karačić, Štrlek, Horvat, brza lopta naših i odlično proigravanje. Izvanredno Duvnjak prema
Mariću i Marino zabija svoj drugi pogodak. I on je sve bolji i bolji u ovoj sezoni, u svom Melsunkenu koji je dakle trenutačno jako visoko u Bundesligi. 38 pogodaka Marina u tom klubu, 80% realizacije, ukupno gledajući četvrti klubski strijelac. Plus 4 naših. Traže naši brzi rade nogama da se ne ide previše u kontakt ako nije nužno i da se proba na ovaj način zaustaviti Makedonija. Pucao je Pribak. Lazarov i isčeprkao je loptu Duvljak Peševskome i da vidimo odmah pogled, ona njegova dijagonala, odnosno dubinska lopta prema Marinu Mariću kao što je to bilo nekad prema Igoru Voriju i evo nas na 7-2 i evo prve minute predaha koju mora pozvati Ivica Obrvan jer jednostavno njegova momčad ne funkcionira ni obrambeno ni napadački. Obrvan ima ugovor s Makedonskim savezom do sljedećeg ljeta, ali za njega i za makedonski rukomet veliki izazov je Evropsko prvenstvo i pokušaj da se nekako domogne kvalifikacija za olimpijske igre i eventualno Rija. A mi to tu ne radimo, samo filozofija jebi ga. 5. minuta utakmice. Dajmo radimo faul. Napad je bio dobar, napravio je šanse, a nakon promašaja formira je obranu polu kontra. 3 dijagonale kontre tu u sredinu Marića. Drže nazad, daj! Evo čuli ste dakle makedonskog izbornika, vidite i sami kako je nakrcana dvorana u Umagu, da je i veća sasvim sigurno bila bi još punija. Ovo je dio čelništva Hrvatskog rukometnog saveza koji za sada apsolutno može biti zadovoljnom načinom na koji je otvorena ova utakmica protiv Makedonaca. Nije prošlo još niti 10 minuta, Hrvatska ima 5 pogodaka razlike. Nema promjena kod Makedonaca, ista je situacija i kod nas, uobičajena ona promjena obrana napad, Gojun Karačić, Pribak, Filip Lazarov pa Kiril Lazarov. Kiril Lazarov, Filip Lazarov i opet nije dobro spušteno za Peševskog. Bilo je tamo ipak negdje prekršaja, pa čak možda igranja nogom. U svakom slučaju ostaje napad za Makedoniju. Brisat će se tamo podloga, ali vjerujem da će to biti brzo obavljeno. Tamo dobiva upute s naše klupe Marino Marić kako da reagira u ovoj obrani 5-1, a u međuvremenu vidite i sami da Babić već priprema neke nove snage, slaće ih najprije na zagrijavanje pa onda utakmicu. Krasna kombinacija sada Kiril Lazarov i Georgijevski. Treći pogodak Makedonaca. Gojun izvanredno iza leđa za Štrleka i šteta što ovo Manuel nije uspio realizirati. 7-3, vuku brzo sada Makedonci. Lazarov, prolazak Manaskova kao drugog tamo na crtu, Pribak, ali nije prošla ta kombinacija, nije prošla brza lopta Makedonaca i vratit će se Manaskov na svoje mjesto. Pribak, Peševski, Filip Lazarov, Pribak je sada prošao na crtu, ali pogodio ga je loptom Filip Lazarov, pa sada Kiril Lazarov, Filip Lazarov, Peševski, opet je ukradena lopta tu u ovom zgusnutom našem središnjem bloku. Peševski jednostavno bez obzira na svu svoju korpulentnost ne može doći do prostora. U međuvremenu prekršaj u napadu Stepančića, Pribak, Kiril Lazarov. I ovo je dobra kombinacija Makedonaca sada, ali nisu išli odmah u realizaciju i tu se sada čeka da opet odgovornost preuzme Goce Georgijevski. Drugi njegov pogodak, među vremenu žuti karton za Marina Marića i evo malog lakšeg sada priključka Makedonaca nakon time-outa, 2 pogotka za redom, sada je 7-4.
dogovor naše vanjske trojke, da vidimo što su pripremili u ovoj situaciji. Marić pokušava napraviti blok za Karačića, Karačić i to će biti prekršaj Kukovski. Milorad iz Metalurga također igrač, ima petoricu inače ukupno debitanata u ovoj reprezentaciji. Ivica Obrvan, Kukovski je jedan od njih, nekada u Pelisteru, pa u Vardaru, Zomimaku i 2014. je došao kod Line Červana, inače ima 27 godina. Biće, čini se, sve u redu s Mananskovim, u međuvremenu ulazi Mitkov, još jedan igrač s vanjskih pozicija, još jedan iskusan igrač, 34 godine, i on je promijenio puno klubova od Pelistera gdje je igrao punih, dakle, 13 godina preko Wilstata, Wetzlara, Hvama, Ballingena, trenutačno je u austrijskom Kremsu. Stepančić, Karačić i vraća se lopta na 9 metara. Vidite i sami da su tu sad neke nove kombinacije, ono što je uspjela reprezentacija u ova 3 dana posložiti prema zamislima naravno Željka Babića. Ovo je lijepi prolazak, još jedan put sada Karačić, drugi njegov pogodak, 8-4. Ima tu puno križanja, puno odvlačenja, doći će naravno i do pogrešaka u takvim situacijama, ali za sada to izgleda vrlo lijepo. 4 pogotka smo primili u 13 minuta. Prvi puta u igri, sada u napadačkom dijelu Taleski. Filip Lazarov ide na poziciju srednjeg vanjskog. Filip Taleski je 19-godišnjak iz Metalurga, 2.01 visok, dijete toga kluba i ima puno povjerenje Line Červara, igra dobro ove sezone u Ligi prvaka. Kiro Lazarov, još jedna dobra intervencija Stevanovića i vuče odmah to Duvnjak. Ispala su dvojica Makedonaca iz igre i evo sada prostora za Štrleka i Štrlek drugu priliku neće propustiti da ne zabije. Manuel se približava svom 100. nastupu za Hrvatsku. Ovo je 98. 316. njegov pogodak. Ponovno smo na +5. Manaskov, Kiro Lazarov i malo je nedostajalo da Gojun ukrade tu loptu, ali je ipak suđen prekršaj tamo Stepančića na Peševskom. Filip Lazarov i ovo je bilo napamet bačeno prema Peševskom. Duvnjak u međuvremenu gleda komu je slobodan i evo prostora za mirnu realizaciju Luke Stepančića i najveću hrvatsku prednost. 10-4 plus 6. To je na isteku, dakle, 15. minuta. Pogledajte i sami broj izgubljenih lopti. Stepančić je nakon ovog potka završio na klupi, ušao nam je Luka Šebetić. Zagrebaši su ovdje najzastupljeniji u reprezentaciji, ima ih ukupno 7. Pribak probao je s Filipom Lazarovi na srednjoj poziciji. Obrvan nije prošlo i vratio je opet Pribaga. Kiro Lazarov, vrlo pokretljiva naša obrana, ali Pribak je ipak pronašao rješenje i postigao svoj prvi pogodak u ovoj utakmici. Nemanja Pribak, 31-godišnjak, rođen u Beogradu, nekada u Niškom željezničaru, Trimo, Slovenija, pa u Vardaru, Kolubari, u Nantu. Vratio se opet 3 godine, bio u Vardaru i ovo ljeto završio u Bešiktašu. Imali smo ga prilike nedavno vidjeti u onoj utakmici protiv Zagreba u Ligi prvaka. Karačić, Duvnjak, Šebetić. Duvnjak, malo je poremećene rasporede naših, pa se mora sve krenuti iz početka. Duvnjak i krasno kroz sredinu ide Karačić, još ga je neko tamo dodirnuo, da sa brojem 11 priznaje Filip Taleski da je on bio taj i 2 minute isključenje za njega, a za Hrvatsku prvi sedmerac. Borko Ristovski je na makedonskim vratima, 33-godišnjak, čamp francuskog Kreteja u ovom trenutku, inače promijenio 4 makedonska kluba, 2 španjolska, pa se onda opet vratio 3 sezone Metalurga, 2 sezone Vardara, pa 2 sezone u Gumersbachu
kratko u Al Ahliju u Kataru i 2015. je otišao u Francusku. Vrlo bitan za makedonsku reprezentaciju i za Ivicu Obrvana. Kad je on u pravom izdanju, onda dobro funkcionira i ostatak momčadi. Horvatka naravno jako dobro pozna Horvat i Zlatko Horvat mirno to realizira. 11-5. ...114. Horvatov nastup za hrvatsku reprezentaciju, 317. pogodak. Manaskov će na klupu, ući će Filip Lazarov. Peševski ide na crtu, igraće bez lijevog krila jer Makedonci su minutu i 35 sekundi, kao što vidite, još s igrače manje. Kiro Lazarov, Georgijevski i nije se odlučio na realizaciju, iako je bilo možda prostora. Pribak još jednom pokušava probiti ovu našu za sada vrlo pokretljivu i dobru obranu. Među vremenu je zaustavljen sat, morat će se obrisati podloga jer ovdje je mokro na ovom dijelu gdje je pao Nemanja Pribak. Od kada je preuzeo reprezentaciju, hrvatski izbornik je s ovim popisom koji ima ovdje u Umagu isprobao ukupno 28 igrača i vjerujem da će nakon ove akcije ovdje imati jasnu sliku tko može, a tko ne može ponuditi one kriterije ili zadovoljiti kriterije koje je on postavio pred reprezentaciju zajedno s koordinatorom Ivanom Balićem. Vidjeli ste crnogorsku reprezentaciju tu na tribinama, tu su i naši juniori koji se pripremaju za kvalifikacije za evropsko prvenstvo. U međuvremenu, uz dosta sreće, lopta završava u rukama Peševskog koji zabija svoj prvi pogodak u ovoj utakmici. 11-6. Filip Ivić uz Ivana Stevanovića koji evo ima sjajnu sezonu u Zagrebu, a neočekivano dobio je priliku u reprezentaciji i potvrđuje da apsolutno to zaslužuje. Šebetić, Duvnjak, Štrlek, ponovno Duvnjak i još jednom lijepo, ono što se kaže, ispod oka preko Vlatka Mitkova za Marina Marića koji nastavlja trpati. To je sada već njegov 4. pogodak, 4 od 4 realizacija. Još jednom sjajno proigravanje Domagoja Duvnjaka. 10 sekundi još Makedonci s igračem manje. 12-6. Pribak, Filip Lazarov. Kiro Lazarov i dobar izlazak Gojuna prema njemu, ali da vidimo. Gojun će ipak morati na klupu, čini se da je kod onog prvog naleta na Filipa Lazarova negdje malo ruka se produžila kod Gojuna i da je napravio prekršaj za isključenje. Ovo to je bila ta prethodna situacija, onda čvrsti zagrljaj Kire Lazarova. Drugo isključenje u Hrvatskoj, oba Jakova Gojuna i odmah Kiro Lazarov za Peševskog koji evo postiže svoj drugi pogodak za redom. 12-7. Kratke su tamo konzultacije na klupi, opet ćemo igrati dakle sa igračem koji ima marker, to je Nikto Minec umjesto Ivana Stevanovića. Nikto Minec je igrač inače švicarskog kadeta Schaffhausena. Već je igrao u hrvatskoj reprezentaciji, bio je uostalom i na mediteranskim igrama u Turskoj. Lijepo dizanje ovdje Luke Šebetića i njegov prvi pogodak za reprezentaciju. Luki ovo inače službeno debi, dakle u A reprezentaciji, 21-godišnjak koji ove sezone sve bolje i bolje izgleda u PPD-u. 13-7. Kiro Lazarov, ostavljena lopta iza leđa bratu Filipu, ali suđen ipak prekršaj na najiskusnijem i najboljem makedonskom igraču. To se lopta opet vraća na 9 metara. I još jednom nezgodna lopta za Filipa Lazarova, ali se ipak uspio snaći i stigao to zabiti. Njegov prvi pogodak, 30 godina ima, inače je član Vardara i on je promijenio sve ove
makedonske vodeće klubove, između ostaloga bio kratko i u mađarskom Pleru. Prvi puta u igri naše reprezentacije, sada na crti Krešimir Kozina s brojem 21, da vidimo kako će njegova suradnja teći sa ovim igračima na vanjskim pozicijama. Dignuta ruka sudaca i mora se ići na udarac. U međuvremenu suđen prekršaj Šebetića u napadu. Prolazak Manaskova na crtu, ali ipak vide suci da je netko od naših igrao nogom tu. Kažu da će biti lopta vraćena na 9 metara. Devet minuta do kraja prvoga dijela. Kiro Lazarov prema Peševskom koji se odlično ogradio, ali ipak su vidjeli negdje suci prekršaj Štrleka. Pokazuje Lazarov tamo da Georgijevski ostane i dalje na crti kao drugi igrač i Lazarov se lijepo opet diže. Peševski mu je tu pomogao puno jer je odvukao dvojicu naših igrača. Treći pogodak ukupno Kire Lazarova. 3 od 4 njegova realizacija, on je najefikasniji kod makedonske reprezentacije. 4 od 4 na drugoj strani Marino Marić. I ovoga trenutka je Željko Babić odlučio zatražiti svoju minutu predaha jer približila se Makedonija na samo 4 pogotka zaostatka i malo je sada izgubljene nit i ritam napada naših, pa je možda dobar trenutak da kratko predahnu igrači, ali i da se dogovore kako odigrati u ovom malo promijenjenom sada sastavu u ovoj situaciji. Šeba. I ovdje je Zlajo. Di si? Šta igramo u napadu? Ne, jedan nego igraj 3. I napadi ga 1 na 1. Slio? Jasno mi je, znam. Ovdje široko, još šire. Daj mu loptu, blagi Šeba, samo napad i igraj tu do kraja 1 na 1. Jedan tek igraj 2. Ajde. Amo izdržati to, moram reći to. Izdaci! Čuli ste u međuvremenu hrvatskog izbornika, vidjeli neke od tih ljepših pogodaka. Šebetić pa Kiro Lazarov, ljevoruki bombarderi na jednoj i na drugoj strani. Evo novih promjena kod nas. S brojem 29 Kovačević ide tamo na lijevo krilo, Slišković na poziciju lijevog vanjskog, Cindrić u sredinu i Šebetić ostaje ovdje na ovoj poziciji desnog vanjskog. Kozina i dalje na crti. Slišković, Šebetić, Cindrić i Šebetić još jednom vrlo lijepo onako iz koraka uhvatio na krivoj nozi vratara Ristovskog. Bivši hrvatski izbornik Slavko Goloža u društvu Zagrebova menadžera Ante Jančića. 14-9 plus 5, nešto manje od 8 minuta do kraja prvoga dijela. Duvnjak sada u obrani 5-1 kod naših. Šebetić, Slišković i Kozina, središnji dio naše obrane. Pokušava proći Georgijevski, ali odlična reakcija Kovačević. Pribak, Filip Lazarov, Kiril Lazarov i odlično proigravanje. Još jednom Peševski onako kao na treningu prebacuje tu loptu. Treći pogodak Peševskog, 3 od 3. 14-10. Da vidimo sada dogovor naših. Talenski je malo isturen u ovoj makedonskoj obrani koja više nije baš onih čistih 5-1. Prije bi se reklo da je 3-2-1. Šebetić. I potegnut će lijepo se dignuti Ivan Slišković i zabiti svoj 86. pogodak za reprezentaciju. 24-godišnjak iz Vesprema plus 5 naše reprezentacije. Nije igrao previše na početku sezone, međutim sada s ovim silnim ozljedama koje su se dogodile mađarskom prvaku, Slišković dobiva sve više i više prostora i prilike i vrlo često igra čak i na poziciji desnog vanjskog, ali ono što je bitno, igra obranu, a to je strašno važno za našu reprezentaciju jer on je jedan od ključnih ljudi u zamislima
izbornika Babića. Promašili su ovo Makedonci, evo nam prilike da to opet dignemo na +6, povući će Duvnjak i probati sam realizirati, ali spreman je na to Ristovski. Druga njegova obrana, pa odmah rekontra Lazarov, Georgijevski gotovo iz mrtvog kuta i sjajna reakcija sada Stevanović. Još jednom ćemo probati odigrati brzo to, probao je Kovačević, ali opet gaženje crte i ostaje +5. 5 tehničkih pogrešaka naših, 7 na drugoj strani kod Makedonaca u dosadašnjem razdoblju. Kratki dogovori ovdje Nikole Mitrevskoga i Borka Ristovskog. U međuvremenu još jedna neuspjela akcija Makedonaca koji su sada na 53% realizacije, a na ovoj drugoj strani je potegao silovito Slišković i liznulo je to Gredu. Ostajemo dakle na ovih nepunih 80% učinka u dosadašnjem dijelu. Zadnjih 5 minuta prvog poluvremena. Filip Lazarov, Kiro Lazarov i opet Peševski koji se tom svojom snagom tamo i silinom, konstitucijom dobro gradi i za sada predstavlja jedan ozbiljan problem za našu obranu. Među vremenu je nažalost ovdje dobio negdje nekakav udarac i morat će intervenirati fizioterapeuti i liječnici u makedonskoj reprezentaciji. U međuvremenu Duvnjak dolazi tu na kraći dogovor s izbornikom pa će prepustiti svoje mjesto Cindriću. Kozina također na klupu, ući će Marino Marić za ovaj završni dio. 4 minute do kraja, vrijeme u dvorani nije zaustavljeno, na našem semaforu ovdje na ekranima jest. Ova 2016. godina bit će vrlo teška i naporna za igrače. Znate i sami da su klupske obveze što se tiče Lige prvaka, gotovo većina ovih igrača ovdje igra upravo to natjecanje u punom tijeku. U siječnju je Europsko prvenstvo, u travnju su kvalifikacije za olimpijske igre, u kolovozu nastup u Riju na olimpijskom natjecanju i onda opet u rujnu dolaze klupske obveze, tako da zaista treba biti maksimalno posvećen sportu i rukometu i to je jedna od osnovnih, rekao bih, stvari na koje je insistirao Željko Babić ovih dana razgovarajući s igračima, tražeći od njih do kraja koncentraciju i požrtvovnost. Cindrić, Šebetić, Slišković i dalje naša vanjska trojka. Cindrić spušteno za Marina Marića, ali suđeni pak tamo prekršaj. A ne, brisat će se podloga, tako da će doći do jednog laganog predaha prije svega makedonske reprezentacije, ali možda je dobra mogućnost igračima da se dogovore. Čuo sam dolje i izbornika koji upozorava Marina gdje da se postavi. Ima inače trenera koji ne vole ovakve utakmice, smatraju da kad se već okuplja reprezentacija uoči važnih natjecanja i kad se ide testirati neke stvari da bi trebalo igrati sa najjačima. U našoj reprezentaciji nisu tako razmišljali i odlučili su se za ovu kombinaciju s Makedoncima i Crnogorcima. U jednoj varijanti bila je i Slovenija tu, međutim Slovenci su prihvatili poziv Njemačke i otišli na jedan zanimljiv turnir u Kielu, Hamburgu i Flensburgu. Tamo će biti Njemačka, Srbija, Slovenija i Brazil. Cindrić i uz malo sreće od ruke Pribaka se to odbija, ulazi u mrežu. Evo Cindrićevog 16. pogotka, njegov 7. nastup za hrvatsku reprezentaciju, 9 inače ove sezone u Ligi prvaka. Znate i sami da je bio u Metalurgu, pa kako se taj klub raspao, pauzirao je više od 6 mjeseci dok je konačno nije riješio probleme s Metalurgom i onda potpisao za Vardar. 16-11, malo je bilo sada tu, rekao bih, promašaja koji su posljedica umora u završnici prvoga dijela. Ovo je probao Pribak, obranio Stevanović i nije bilo onakve mirnoće u završnici kao što bi se recimo to moglo očekivati, pa je zbog toga dakle sada postotak pao i na jednoj i na drugoj strani. U međuvremenu drugi pogodak za redom Cindrić, 17-11 i opet se vraćamo na ovih +6.
Marić u obrani 5-1 kod naših. Filip Lazarov, Taleski, Peševski, Kiro Lazarov i dobro čita tu njegovu namjeru Stevanović, ali ne uspijevaju naši na vrijeme pokupiti loptu, neko gazi tamo crtu i ostaće napad za Makedoniju. Ispričava se tamo Sličković Filipu Lazarovu kojega je negdje malo očešao u prolazu. Zadnja minuta prvoga dijela. Pokušava proći sada s brojem 26 Goce Ojlecki kao drugi na crtu, međutim stigli su naši reagirati pa Cindrić i nitko ovo nije mogao pokupiti. To je 6. tehnička pogreška naših. Kiro Lazarov i evo situacije koju će iskoristiti Goce Ojlecki i zabiti svoj prvi pogodak u ovom poluvremenu. 17-12. Nismo u nekim ovakvim situacijama reagirali na onoj najvećoj razini, tu je malo popustala koncentracija. Tominec je ušao sada na poziciju desnog krila. Možda 2 ili 3 pogotka manje da smo primili u prvom poluvremenu. Slika i dojam o igri hrvatske reprezentacije bili bi puno bolji. Još jedna izgubljena lopta, još jedan pokušaj Makedonaca da dođu brzo do pogotka, ali sada odlična reakcija Marića, pa Cindrić i Filip Lazarov, pa Šebetić i isteklo je vrijeme. Ništa dakle od novog pogotka. 17-12. 9 metara su još mogli to eventualno suditi Vrujovski i Čanda, ali su odlučili označiti kraj prvog poluvremena. Plus 5 naše reprezentacije. Otprilike dakle tamo od te 10. minute nastavak i ide Hrvatska probati potvrditi o svoju premoć i kvalitetu koju je iskazala u prvom dijelu. Za vas koji ste možda malo manje pratili ono što se događalo u hrvatskoj reprezentaciji u zadnje vrijeme, nakon što je dakle odlučio Željko Babić s ovog popisa izostaviti Vorija i Čupića, ovdje je došlo do udarca po licu Domagoja Duvnjaka i sa zakašnjenjem će to ipak biti isključenje tamo Vlatka Mitkova. Ozlijedili su se Pešić i Matulić, bolestan je Mirko Alilović, Marko Kopljar je dobio prinovu i jučer je vraćen u Barcelonu, tako da u ovom trenutku uz tu ozljedu Šušnja jednostavno Babić nema na raspolaganju onaj top sastav Hrvatske i zbog toga sada dakle traži priliku da provjeri neke od tih novih igrača koji bi mogli biti važni na europskom prvenstvu ako do tih ozljeda i dalje bude dolazilo. Stepančić u međuvremenu zabija svoj drugi pogodak i on je dakle sa samo jednim promašajem do sada. I to je lijepo vidjeti posebno za ove vanjske igrače da su raspoloženi, da im se otvaraju i stvaraju čiste prilike i da s lakoćom poentiraju. 18-12. Filip Lazarov, Kiril Lazarov i Taleski, to je vanjska trojka kod Makedonije. Ojrecki i na ovoj drugoj strani je sada Pribak zanimljivo na toj poziciji. Kiril Lazarov, Pribak kroz središnji dio teško će proći. Ovdje je požrtvovana reakcija Štrleka, ali lopta ostaje za Makedoniju. S igračem su manje Makedonci, dakle nemaju desnog krila. Kiril Lazarov, prolazak Ojleskog, Pribak i prvi pokušaj, prvo dizanje, mislim čak uopće Filipa Lazarova i njegov pogodak. 18. Ne, Taleski, oprostite. 18-13. Najmlađi igrač u makedonskoj reprezentaciji, samo 19 godina. Duvnjak. Marić opet na crti, probao je Duvnjak kroz noge, ljuti se, trebali su to suci vratiti za nastavak napada naših, ali nisu. U međuvremenu Georgijevski promašuje čistu kontru. Uvijek maksimalno aktivan u igri hrvatski izbornik, a sada još jedna dijagonala, lijepo navlačenje igrača na sebe Duvnjaka i onda odigrano za Horvata koji postiže svoj prvi pogodak iz igre. Drugi ukupno, 19-13.
Vjerujem da čujete dolje našeg izbornika koji traži da se drži ritam, da se ne popušta u obrani niti jednog trenutka. Opet polazak Orijskog kao drugog na crtu, međuvremeno odličan blok na ovaj pokušaj Kirila Zarova. Ribak, Taleski pa Kiril Lazarov i odlična reakcija Duvnjaka. Još jednom Kiril Lazarov i pušta se to prema Peševskom koji je u sendviču dvojice naših igrača. Ništa nisu sudili Brunovski i Kanda i ide brza kontra naših. Duvnjak prema Gojunu pa će biti ipak igranje nogom Georgijevskog. Gojun Karačić, uobičajena promjena koju smo vidjeli veći dio prvog poluvremena, obrana napad kod Hrvatske. Kozina je dobio svoj raspored da ostane ovdje, dakle u ovom središnjem dijelu, da proba razdvojiti Mitkova i igrača sa brojem 6 Milorada Kukovskog koji postaje neka vrsta specijaliste za obranu kod Makedonaca kad nema Jonovskog. U međuvremenu je prekršaja našeg kružnog napadača i povući će to brzo Pribak i zabit će na drugoj strani Kukovski. 27-godišnjak u Metalurgu igra, 195 cm visoki igrač, 19-14. Nepunih 5 minuta igre u nastavku, 2-2, dakle samo u ovoj dionici. Duvnjak, Karačić. Kozina teško dolazi tamo do prostora, Stepančić i izlazak na vrijeme ovdje Taleskog. Promjena mjesta, Duvnjak, Karačić. Stepančić, ostala mu je lopta malo iza leđa, ali će to ipak spasiti. Sada Karačić, to su koraci. Ristovski odmah traži prostor za kontru, Georgijevski, mora ga pustiti Štrlek i to će biti 7 metara, a da vidimo imali još kakve dodatne kazne za naše, ne. Ostajemo kod ona 2 isključenja Jakova Gojuna u prvom dijelu. Makedonci su imali također 2, Mitkov i Taleski. Drugi sedmerac za Makedoniju, još jednom Kiril Lazarov. Prvom poluvremenu siguran. 3 od 7 njegova realizacija do sada. I ovo je također pospremio iza leđa Stevanovića, 19-15. Stepančić. I probali smo odigrati Cepelin, pročitali su to Makedonci. Da vidimo, vratit će se lopta na 9 metara jer je tamo netko, čini mi se Pribak, napravio ipak prekršaj. Šteta, ovo je bilo dobro zamišljeno, pogledamo još jednom Stepančić, ali dobro čitanje igre ovih Makedonaca prema Duvnjaku. Stepančić, Karačić i to će biti još jedno isključenje. Ponovno Mitkov, drugo za njega, ne, ipak sa brojem 11, Taleski. Ostaje dakle to drugo isključenje iza njega, u međuvremenu povlači dvojicu igrača kod naše reprezentacije, Babić na klupu, ulaze Slišković i Marić, izašli su Karačić i Duvnjak. Ići ćemo s drugim čovjekom na klupu, ali ovdje nema prekršaja sada na Sliškoviću i to je poklonjena lopta Makedoncima. 7 minuta je tek prošlo u drugom dijelu. Prvi puta sada u igri kod Makedonaca na crti Vasko Dimitrovski, 33 godine, član Pelistera. Predah za Peševskog, predah i kod nas za jedan dio ovih udarnih snaga. U međuvremenu evo dobre intervencije Stevanovića.
Filip Lazarov, Kiro Lazarov, pa Pribak. Dobro reagira naša obrana, vrlo je pokretljiva u ovim trenucima i Makedonci su odigrali sada Cepelin, odlično proigravanje Kiro Lazarov za Oilenskog, njegov drugi pogodak u trenucima kada su Turci podigli ruku i spremali se uzeti loptu Makedoncima. Vrlo lijepo, mora se priznati. 19-16, približila se evo Makedonija na samo 3 pogotka za ostatka. I da vidimo, to će biti sedmerac. Pogledavaju se međusobno suci, tu je kratki razgovor s Kukovskim. Žuti karton za Ristovskog, koji je prigovarao vjerojatno sucima nakon ove njihove odluke, i Horvat Zlatko ima novu priliku sa 7 metara. Kratko, Ristovski ostaje na crti, ali će ipak izaći prema Horvatu. Čekamo li lob sada u ovoj drugoj njegovoj realizaciji? Ne, išao je kroz noge i uspio nekako ipak postići pogodak. Treći Horvata, 20-16. Vraća se Kiro Lazarov na svoju poziciju. Makedonija će biti kompletna za koju sekundu i ulazi Dimitrovski. Naši sada u obrani 6-0 u ovim trenucima. Pribak, Kiro Lazarov, Filip Lazarov i odličan blok Kozina, pa Horvat to vuče, dolazi mu Štrlek s druge strane, ali ide sam to završiti Zlatko Horvat, četvrti njegov pogodak, jedno brzog odgovora Hrvatske, evo nas opet na +5. Filip Lazarov će na klupu, da vidimo koga će gurnuti u napadački dio. Taleski opet umjesto njega, Ivica Obravan. I umeđu vremenu je ipak makedonski izbornik odlučio zatražiti minutu predaha. To je 9,5 minuta igre u drugom dijelu, dakle praktički se ništa nije promijenilo. U jednom trenutku Makedonija je stigla na 3 pogotka za ostatka, međutim opet 2 pogotka za redom Hrvatske i držimo tih +5. Očekuju da smo skroz bez snage, bit će plitko, čekaju šut. Raširimo se, napravimo 5 lijevo ili desno sa dobrim ukrštanjem, nakon toga se vrati na pivota. Ok, tražimo šut, nemojte se iššutavati bez veze, nemojte se dovoditi u blok. Digni ga, daj pas i brzo nazad, Goce, ranija reakcija nazad za Horvatom, malo prije. Sa obranom ćemo držati priključak, ajde. Vidjeli ste još jedan put taj lijepi Cepelin Oilenskog prije nekoliko trenutaka, pa sada u kontru Horvata. 5 od 7 je realizacija naših kontri. Makedonci imaju 1 od 3 u ovih, dakle, 40 minuta koliko se igra u Umagu. Kratki dogovor Lazarov, Georgijevski, Pribak pa Taleski, Slišković, Gojun, Kozina, središnji dio naše obrane. Kiro Lazarov, Pribak, i to bi mogao biti prekršaj u napadu, ali vratit će to ipak slovački suci na 9 metara. Pribak, Taleski, Kiro Lazarov i izvanredan prolazak Georgijevskoga, međutim i on je gazio crtu, tako da ništa od ovog pogotka Makedonaca. Slišković, Stepančić i odlična varka, ali odlična obrana sada Ristovski. Treća ukupno u ovoj utakmici, pogledajmo još jednom to iz ovoga kuta. Jedna mini lepeza i zaustavljen Stepančić. Vraća se Peševski kod Makedonaca na crtu, bez njega očigledno ne funkcionira igra u napadačkom dijelu, Dimitrovski ne može to jednostavno pratiti i evo ga odmah proigravanje Kire Lazarova prema Peševskom. Ovdje će
doći do isključenja, da vidimo Kozina kod naših i to će biti obrana iz prostora 7 metara, dakle, za Makedoniju. Ukupno, dakle, 6 minuta isključenja kod naših, 6 kod Makedonaca. Mijenjat će vratara sada Babić, dao je priliku mladome Stojanoviću, evo neočekivani debi za njega u A reprezentaciji, igrač koji je rođen 1996. godine i koji ovdje sa juniorskom reprezentacijom se priprema za kvalifikacije za Europsko prvenstvo. Ajmo, Tomislave, sretno. Ni bolji vratari to nisu zaustavili, nećemo to zamjeriti naravno niti Stojanoviću. 21-17. Miro Lazarov, njegov peti pogodak, u ovom trenutku, dakle, najefikasniji igrač kod Makedonaca. 5 od 5 na drugoj strani kod Hrvatske ima Zlatko Horvat. Cindrić, Slišković, Stepančić, nova promjena kod naših na vanjskoj poziciji, ali s igračem smo manje, nema nam vratara, nego je ušao s markerom ovdje Antonio Kovačević. Stići ćemo ipak obaviti tu promjenu. Stevanović ide na svoju poziciju, Taleski, Pribak, lopta mu ostaje iza leđa i šteta što ovo Marić nije uspio pokupiti. Puno je znatiželjnih očiju ovdje u Umagu da vide tu uvjetno rečeno novu reprezentaciju Hrvatske koja se sprema i od koje puno očekujemo na Europskom prvenstvu, iako mnogi kažu da nema nikakvog pritiska, da nema obavezu reprezentacija ići po medalju, to jednostavno nije i ne smije biti točno. Naša reprezentacija s ovom kvalitetom koju ima na raspolaganju mora ići po medalju na svakom natjecanju. Pribak, dobra reakcija Horvata za kratko, ali hvata to ipak Ojleski. Je li vrijeme da suci dignu sada ruku? Pribak, i Pribak je sakrio jednostavno loptu iza glave, iza leđa i uspio zabiti, mislim, svoj drugi pogodak u ovoj utakmici. (21:18), evo novog priključka Makedonaca. Još smo jedno vrijeme s igračem manje. I ide Štrlek na poziciju lijevog krila. Slišković dolazi po informaciji od Cindrića, što će se pripremiti za ovaj napad. Prolazak Štrleka kao drugoga na crtu. Slišković, Stepančić, i ovo je bilo lijepo zamišljeno, ali nije primio loptu Marić, pa ide novi pokušaj kontre Makedonaca i Ojleski nije mogao pored Stepančića, ali je Luka ostao tamo ležati držeći se za nogu. U međuvremenu pokušavaju naši završiti ovaj napad, ali će zaustaviti sada igru suci i mora ići ukazati pomoć Stepančiću. Goran Krušelj je naš fizioterapeut, ovo ne izgleda dobro. Čim je koljeno ili oko koljena u pitanju nekakva bol, to može biti jako neugodno i opasno, a ne usudim se ni pomisliti kakav bi to težak gubitak bio i za reprezentaciju i za PPD Zagreb u nastavku sezone. No, nadajmo se da će biti sve u redu. Ovo to je bio taj trenutak. Tamo je Ojleski padao. Stepančić ga je išao ispratiti da se ne odigra ova kontra do kraja i nažalost, kao što vidite, okliznuo se na ovoj podlozi i završio na podu. Mora dobiti točnu informaciju što se dogodilo i gdje je ta bol naš fizioterapeut da bi mogao pomoći Stepančiću, ali vjerujem da će biti sve u redu s Lukom. Vrlo bitan igrač za reprezentaciju i za Zagreb, 30 pogodaka ove sezone u Ligi prvaka. Logično je da će otići sada na klupu i da će ući vjerojatno Šebetić. Nema potrebe da se bilo što riskira u ovoj situaciji i treba ga sačuvati. Da vidimo sada ovu kombinaciju Cindrić, Slišković, Šebetić.
sve izuzetno mladi igrači i to je budućnost definitivno hrvatske reprezentacije. Slišković 24, Cindrić 22, Šebetić 21 godina. Dolazak Štrleka ponovno na crtu. Cindrić, malo niska lopta za Šebetića, Cindrić odlično cimanje, ali nije uspio do kraja proći tu. Slišković, Cindrić i odlično nije ostao čvrst u tom duelu s njim jedan od makedonskih igrača. Cindrić zabija svoj treći pogodak, 22-18. Ima još jako puno do kraja, vidite i sami u ostalom vrijeme na semaforu. Mitkov sada kod Makedonaca na poziciji desnog vanjskog, kao što sam i najavio i kao što je obećao Obrvan. Poštedit će malo Kiru Lazarova. Pribak. Vratio se Manaskov na krilo. Peševski opet tamo u gužvi između puno naših igrača. Uspio je primiti loptu, ali ne i zapucati. Suci kažu bit će 9 metara. Puna i novinarska tribina ovdje u Umagu. Reprezentacija apsolutno privlači pozornost, jer kažem ovo je jedan novi skup tih izrazito mladih i talentiranih igrača i pred Babićem i Balićem je odgovorna i teška zadaća. Mitkov, to će biti prekršaj u napadu. Hoćemo li povući odmah kontru? Šebetić, Horvat i Zlatko Horvat u odličnom izdanju i u nastavku. Evo njegovog već 6. pogotka, od toga 5 u drugom poluvremenu. 23-18. Tek što se ukaže tračak nade Makedoncima da bi se mogli ozbiljnije približiti našima. Oni reagiraju i opet drže tu prednost koju su imali najveći dio prvog poluvremena. Opet 5-1 naša obrana. Marić naprijed, Pribak, Taleski, pa Mitkov i Gojun i Šebetić zajedničkim snagama ga zaustavljaju. Brisat će se podloga, opet će se zaustaviti vrijeme. Biće sve u redu s Vlatkom Mitkovim. Makedoncima dakle nedostaje jako puno igrača, od Naumča Moševskog pa Mirkulovskog, Stojilova, braće Markovski, Jonovskog, specijaliste za obrambene zadaće i jedino što je ostalo Obrvanu je dakle da pozove jedan veći dio tih mladih talentiranih igrača koje na okupu ima Lino Červar u Metalurgu i da proba s njima zajednički nešto napraviti ovdje. Još jednom dosta sreće, lopta u rukama Peševskog koji to posprema u našu mrežu i on je kod Makedonaca u ovom trenutku, dakle gledajući ukupni učinak, najbolji igrač. 5 od 5 njegova realizacija, 5 pogodaka ima i Kiro Lazarov, ali uz 50% realizacije. Cindrić, Slišković, Šebetić i uspijeva to obraniti Ristovski, međutim kažu suci da nije lopta otišla u gol aut, već u pravi aut, pa će biti nastavak našeg napada. Slišković, Šebetić, Cindrić, Šebetić, brza lopta naših i opet se lako stvara višak ovdje. Štrlek je probao, od vratnice se to odbija, ide u ruke Ristovskog. U međuvremenu će trebati pomoć, čini mi se, Cindrić kod naših. Ostaje ležati tamo u tom prostoru u blizini makedonskog šesterca, ali vjerujem da će biti sve u redu s njim. Ovdje Babić već priprema Karačića za svaki slučaj. Cindrić na klupu. Karačić će ući u napadački dio. Gojun ide za sada u obrambeni. Je li u pitanju gležanje? Vidite i sami da je odmah skinuo svoju tenisicu i čarape Luka Cindrić. I evo opet novog posla za našu liječničku službu. Na svu sreću ona je dobra, kompletna, brojna i vjerujem da će to brzo sanirati. Imamo tu dakle i
mislim čak trojicu fizioterapeuta, imamo 2 liječnika i vjerujem da neće biti nikakvih problema. Makedonci su izgubili ovu loptu, nisu zadovoljni ovom odlukom sudaca jer smatraju da je neko tamo dirao to od naših, pa sada prekršaj Gojuna u napadačkom dijelu. Ušli smo u jedno razdoblje sa dosta tehničkih pogrešaka na obje strane, za sada po 13, a kako do kraja ima još puno vremena i dosta je promjena kod sastava jedne i druge reprezentacije, logično je očekivati da će ih biti i više u preostalom vremenu. Sa brojem 10 Stefan Drogiški kod Makedonaca, Taleski, Mitkov, Peševski i krade mu loptu Slišković iz ruke, ali sudci kažu da je ipak tu bilo prekršaja, pa će se vratiti lopta na 9 metara za Makedoniju. Ovaj novi igrač Stefan Drogriški je iz Peristera, ima 21 godinu, igra na ovoj poziciji srednjeg vanjskog, predah dakle za Pribaka u ovom trenutku. Peševski, Mitkov, Taleski, Mitkov, još jednom će probati tražiti neko rješenje prema crti jer teško da će se neko od ove trojice igrača na vanjskim pozicijama dignuti. Sada pod pritiskom mora Mitkov i to je laka zadaća za Stevanovića. 10. njegova obrana. Gojun, Šebetić, Gojun. Pokušavaju brzo naši se oslobađati, da ne ulaze u ove duele, da nema prekidanja akcije i slati loptu dalje od sebe. Nisu uspjeli u prvom naletu. Sada će ući Karačić i pripremiti novu kombinaciju naših. Petar Metešić tu u pozadini, dakle vidite i Tumaroša, nekadašnjeg igrača Splita, jednog od voditelja u akademiji. Metešić, Balić, ali i našeg glasogovornika i od traga Marija Tomljanovića, stručnjaka za tjelesnu pripremu naše reprezentacije. Slišković, šteta što ovo nije ušlo, ali kupi to Marino Marić i on njegovog 5. pogotka, prvoga u nastavku, 5 od 5 realizacija Marić, 24-19. Taleski, Drogriški, Mitkov, pokušava proći Manaskov na crtu, ali naši ga za sada zaustavljaju. Drogriški, tu će teško proći pored Marića i Gojuna. Evo problema, vidite i sami za Ristovskog, prije nekoliko trenutaka na vratima makedonske reprezentacije Nikola Mitrevski. Taleski, dobro, sada reagira tu u obrani Šebetić. U problemima su Makedonci, već dosta dugo nema njihovog pogotka. Mitkovski i još jednom dobro izlaze naši, ali je ovoga puta bilo to malo preagresivno od Šebe i morat će na klupu za kažnjene, pa će se još i brisati tamo podloga. To je 4. isključenje naših, 2 u prvom dijelu Gojun, Kozina 1 i sada Luka Šebetić. Zanimljivo je da do sada u ovom dijelu Željko Babić se nije odlučio dati priliku Marku Maniću, vjerojatno ga malo i čuva za onu utakmicu koju ćemo igrati protiv Crnogoraca u nedjelju u 15:45. Marko je također jedan vrlo zanimljiv igrač, veliki potencijal i nadajmo se da će i on iskoristiti to svoje igranje u Francuskoj i da će biti u pravom izdanju kada nam bude najpotrebniji. Taleski, još jednom Peševski sam i pogledajte kako na neobičan način on završava te svoje akcije, ubacuje loptu u mrežu, ali lijepo to radi. 6 od 6 njegova realizacija, to nije onaj klasični udarac nego nekakav frk koji prolazi pored vratara. 24-20. Prvi puta u igri Hrvatske sada Pavlović, Karačić lijevo, Slišković na toj desnoj poziciji na kojoj igra u Vespremu, rekao sam već ove sezone u jednom dijelu. Karačić, Pavlović i Pavlović će probati završiti tu akciju sam.
Suđen prekršaj, vraća se lopta na 9 metara. Domagoj je odličan ove sezone u Zagrebu, 23 njegova pogotka u Ligi prvaka, jedan od ključnih ljudi Veselina Vujovića, posebno u tih prvih 5 utakmica. Slišković, Marić tamo diže ruku, traži loptu, Karačić, evo prostora sada za Sliškovića, nažalost još jedan promašaj Sliškovića. 1-4 njegova realizacija za sada. Kratko je otišao u napadu Filip Kuzmanovski koji je odigrao nešto malo kratko sada u obrani, ali vratit će se opet Peševski. Još smo jedno kratko vrijeme s igračem manje i nalaze rješenje Makedonci, ali ovdje Manaskov opet gazi naš prostor i ništa od ovog pogotka i sada će Hrvatska biti kompletna. Nešto manje od 8 minuta, dakle do kraja utakmice, kao što vidite i sami, 4 razlike, malo više tehničkih pogrešaka nego što smo očekivali. Pozdrav našim gledateljima na prvom programu u Dnevniku, evo nas dakle u završnici utakmice HEP Croatia Kupa u Umagu, Hrvatska protiv Makedonije, vodi 4 pogotka razlike, nešto manje od 8 minuta do kraja. Hrvatska je već nakon 10 minuta napravila 5 pogodaka prednosti i uglavnom to održavala. Najveća razlika bila je 6 u prvom poluvremenu. U nastavku Makedonci nekoliko puta dolaze na 3 pogotka samo za ostatka, ali onda naši opet brzo reagiraju i vraćaju to sve na staro. Promijenjena jedna reprezentacija bez puno onih ključnih igrača koji su nosili njezinu igru zadnjih nekoliko godina, od Alilovića, Kopljara pa i Šušnje koji se ozlijedio, a kao što znate na ovom sazivu nema Vorija i Čupića, tako da Željko Babić isprobava neke nove snage Hrvatske da bi se pripremio za Europsko prvenstvo u Poljskoj koje je sljedeće godine u siječnju. Izravni prijenos je na našem 4. programu. Taleski, Mitkov, Taleski, evo prostora za njega, ali je napravio korake. Povući će to naši odmah brzo. Karačić, Marić je već naprijed, ali ide sam Karačić to završiti. Pored puno tih makedonskih igrača našao je rješenje ovim mini lobom Karačić. To je, da vidimo, njegov treći pogodak i on ima 100% učinak. Odbio je ispred sebe jednostavno tu Nikolu Kostesko koji je ušao u ovim trenucima ponoći malo Makedoncima u obrani. Još jedna pogreška Makedonije, još jedna kontra naših. Dolazi Horvat s druge strane i to će biti 7 metara. Prekršaj Taleskoga. Biće sve u redu, vjerujem, s Horvatom koji je tamo se zabio u te reklame. Plus 5 naših. Evo nam nove prilike da to odignemo na 6 pogodaka razlike i da mirno privedemo ovu utakmicu kraju. Nastavit će izvoditi sedmerce Horvat. 2 od 2 do sada njegova realizacija. 2 kontre je imao, 2 je realizirao. I za sada je na 100% učinku. Tako ostaje i nakon ovog sedmerca. 7 od 7 Horvat. 26-20. Ponovno plus 6 naših. To je 55. minuta. I odmah je, kao što vidite, povukao ga na klupu Željko Babić. Da će priliku sada u završnici ove utakmice i Mamiću. A u međuvremenu još jedna minuta predaha. Kratki dogovor jednostavno za zadnje akcije koje žele vidjeti u realizaciji izbornici. Prepoznat kad su koraci, biti još agresivniji u napadu zato što nema straha. Znači dobar pas, odakle ti je lakše, od krila ili od srednjeg, napast. I nemoj da se zadnjih 5 minuta pretvori gore prodavanje topki i nazad da stojimo i gledamo. Nastavi jako igrat. Ok, napravimo sa pikerom desno, pas, ulazak, pikeru pas i ulazak. Cevka, čekamo dobru situaciju za šut i odbranu. Ajde. Evo, čuli ste dio savjeta Ivice Obrvana. U međuvremenu da vam kažem, dakle, da je uz ovaj naš turnir ovdje koji se igra u Umagu još 4 turnira u Europi u ovom tjednu EHF-a koji je posvećen reprezentacijama. U onoj zlatnoj ligi u Haslumu u Norveškoj igraju domaćini sa Dancima, Francuzima, Islanđanima. Norveška i Island su naši suparnici na Europskom prvenstvu i to
dakle 17. i 19. siječnja. Prije toga ćemo igrati s Bjelorusijom koja je na President kupu u Debrecenu gdje igraju Mađarska, Bjelorusija, Argentina i Mađarska B. I još imamo u Pigming jedan kup u Gdańsku gdje igraju Poljska, Španjolska, Švedska, Rusija i već sam spomenuo onaj turnir svjetskog kupa u Njemačkoj gdje su Njemci, Srbi, Slovenci i Brazilci. Dakle, gotovo kompletna Europa provjerava svoje snage, a priključili su im se Brazilci i Argentinci ovdje koji se također pripremaju već tada u ovom razdoblju za olimpijske igre u Sidniju, u Riju sljedeće godine. Europsko prvenstvo je, podsjetit ću još jedan put, od 15. do 31. siječnja. Hrvatska otvara natjecanje s Bjelorusijom 15. Makedonija ide na Francusku, 17. Hrvatska protiv Norveške, Makedonija s Poljskom i 19. Hrvatska protiv Islanda, Makedonija ide na Srbiju. 3 najbolje reprezentacije iz svake skupine prolaze dalje. Makedonci se nadaju da bi mogli biti to oni i da na taj način osiguraju olimpijske kvalifikacije i traže svoj put do Rija, da eventualno postanu prva makedonska ekipa koja je vidjela olimpijsko natjecanje. Krasno sada spuštanje lopte Šebetića prema Mariću, ali nažalost i jedan i drugi su ostali dolje ležati. U međuvremenu će Makedonci biti s igračem manje jer će Filip Kuzmanovski morati otići na klupu za kažnjene. Nadam se da neće biti nikakvih posljedica ni za Marina ni za Luku. Ne, sve je u redu s jednim i drugim. Plus 6 naših. 56. minuta u tijeku. To je 4. isključenje kod makedonske reprezentacije. Dječačko lice vidite i sami Filipa Kuzmanovskog, 19 godina samo iz Metalurga. Još jedan od tih debitanata, inače je prošlu sezonu bio na posudbi u Pelisteru. Povući će sada Nikolu Kostarskoga, ubaciti Pešerskog Obrvan. To je jedini čovjek u ovom trenutku na koga se može osloniti sigurno u realizaciji. Taleski, prolazak Manaskova kao drugog na crtu. Litkov. Taleski, dobro ga prati Marić. Dugo je ruka sudaca već u zraku, ali nema zaustavljanja igre, oduzimanja lopte, ljute se malo gledatelji. Vjerujem da će još dopustiti Slovaci 1 ili 2 dodavanja. Litkov. I sada je uzeta ta lopta, evo prilike odmah za kontru naših, ide naprijed Kovačević, da se i on upiše u listu strijelaca, tako je Antoniju prvi pogodak za hrvatsku reprezentaciju, ovo je inače njegov 3. nastup. Antonio je bio pozvan u ovom razdoblju kada je Babić na klupi hrvatske reprezentacije u tim kvalifikacijama koje smo igrali u proljeće i ljetos. 27-20, to je najveća prednost naše reprezentacije u samoj završnici utakmice. U međuvremenu će se obrisati podloga još tu na 6 metara ispred mladoga Stojanovića koji će završiti ovu utakmicu, a neće ništa riskirati Babić s Filipom Ivićem, poštedit će ga napora u ovoj utakmici ovdje. Ivica Udovičić, direktor naše reprezentacije. 40 sekundi još Makedonci s igračem manje. Prekršaj Kovačevića na Mitkovu. Izgubili su negdje loptu Makedonci, ili nekako je ipak došla na kraju do Pešerskog. Vidite tamo da su sada i Mamić i Kozina kod naših na crti. I prošao je Taleski, nakon dugo vremena zabio pogodak za Makedoniju. 27-21. Anić u napadačkom dijelu, Pavlović i Šebetić još uz njega na vanjskoj poziciji. Odmah jako lijepo dizanje Marka Mamića, njemu je ovo 3. nastup i on zabija prvi pogodak u reprezentaciji. Dobar u francuskom Dunkerku, Patrika Zalmu jako vjeruje, 6 utakmica, 26 pogodaka u super jakoj francuskoj ligi. 28-21. 21 godina, točno 2 metra ima Mamić. Iz Kutine je otišao najprije u Schaffhausen, pa ovo ljeto u Francusku. Još jednom uzeta lopta Makedoncima. Kovačević, i to će biti prekršaj. 17 tehničkih pogrešaja Makedonije.
naši su ostali na onih 13 koje smo vidjeli tamo negdje sredinom ovog drugog dijela. Da vidimo, možemo li dići tu prednost i na +8. Polako se približavamo samoj završnici, minuta i pol još do kraja. Mamić, promjena mjesta s Pavlovićem. Šebetić, Pavlović i nije prošla ova njegova brzina. Dobra reakcija Kuzmanovskog. Šebetić. Kozina je već tamo u zagrljaju dvojice igrača, povlačene za majicu, vide to suci, vratit će loptu na 9 metara Hrvatske. U međuvremenu ćemo ući u zadnju minutu. Mamić, Šebetić, tko će se dići od naših? Kovačević, Mamić još jednom i skinuta pauča gore desno iz ovoga puta vrata Nikolaja Mitreskog. 29-21. Lijepo je da smo vidjeli Marka u ovakvom izdanju ovdje i to je odlično saznanje i za njega, naravno i za hrvatskog izbornika, jer u zadnjih nekoliko godina dosta kronično imamo problema sa time lijevim vanjskim i ovo je naznaka da bi mogli imati rješenje u budućnosti. +8 naših, zadnjih 30 sekundi. Taleski još jednom, to je promašaj Taleskoga. Uče kontru sada Pavlović, pa ponovno Mamić i odlično, vidio je tamo Nika Tominca na drugoj strani, ali kažu suci da je gazio prostor, ništa od njegovog pogotka. Mitkov, pa agresivni Pavlović i probao je Drogrinski puštati ovako u zadnjim sekundama, ali nije uspio iznenaditi Stojanovića na vratima koji je upisao svoju prvu obranu za reprezentaciju i ostajemo dakle kod ovih +8. 29-21 je 12 pogodaka smo primili u prvom, 9 u drugom poluvremenu i mislim da tom činjenicom može apsolutno biti zadovoljan hrvatski izbornik. Zlatko Horvat 7 od 7 njegova realizacija, odlično izdanje Marina Marića 5 od 6 i onda ova hrvatska mladost koja nas je razveselila, posebno u završnici, dakle Cindrić 3 od 3, Mamić 2 od 2 i 2 od 3 na Karačića, na Stepančića, na Duvnjaka i ostale. Znamo da se možemo osloniti i to je, rekao bih, dobar test bio za naše i vjerujem da će Babić izvući dobre pouke iz ovoga što smo vidjeli u utakmici. Kod Makedonaca, dakle, vratari dosta slabi, ukupno 6 njihovih obrana, kod nas Stevanović 10, Stojanović 1. Dakle, najbolji strijelac kod Makedonaca i ukupno gledajući najbolji igrač Žarko Peševski 6 od 6, njegov učinak. Kiro Lazarov 5 od 10, ali od toga su 3 pogotka bila sa 7 metara i vrijedi još izdvojiti ovog mladog Filipa Taleskog koji je zabio 3 od 4. Sutra igraju ovdje Makedonija i Crna Gora, našu reprezentaciju. Na završetku HEP Croatia Kupa u nedjelju očekuje utakmica protiv Crne Gore koja je malo čak i u jačem stanju i izdanju došla ovdje od Makedonije i vjerujem da će to biti još jedan dobar i zanimljiv test. Budite zajedno s nama i tada, cijenjeni gledatelji, za večeras toliko iz Umaga. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav.